Sad imamo jedno iznenađenje za sve lijepe djevojke, tete, bake, svekrve, jetrave ovdje u publici. S obzirom da je ovo aktualnog dan žena, ja ću lijepo zamoliti mog prijatelja Sebastijana i mog prijatelja Rudu da mi dođu ovdje. Odite. Dajte veliki pljesak da ih malo ohrabrimo, molim vas lijepo. Mi smo vam odlučili nešto pokloniti za večeras. Momci, odite lijepo, stanete tu pored mene. Vigor, jeste spremni? Ajmo! Ne, vraćaj se tamo. Ej! Ne, ipak smo se predomislili, ali, drage dame, mi smo vam odlučili nešto večeras pokloniti. Da li ste spremne? Sigurno! Momci, gasite svjetla, ajmo! Pazi ovo! The sun is rising, barometer is getting low.